Ovo je akcija Dobri kuhari za ljude sa invaliditetom. Mi kao firma smo već godinama prisutni u svim mogućim dobrotvornim akcijama, što samostalno, što kroz Rotary klub. Niko se ne natječe, nego se ljudi naprosto druže, kaneći skrenuti pažnju na činjenicu da postoje ljudi kojima je, ako ne pomoć, onda svakom slučaju naše razumijevanje potrebno. Od srca sam zahvalan svima onima koji su došli i medijima koji su nas na ovakav način popratili, jer ovo je uistinu jedan pokazatelj da Hrvatska ide u smjeru gdje će se osobe s invaliditetom priznati kao ravnopravni građani. Pa mogu, to je jedna lijepa, već tradicionalna humanitarna akcija gdje zajedno sa dobrim ljudima pokušavamo sve naše ostale sugrađane koji se nisu do sada uključili u akcije pomoći senzibilizirati da su invalidi samo naši susjedi, da nisu po ničemu različiti od nas, da invalidnost nije hendikep nego je način života. Ovdje smo se pojavili i sa jednom specijalnom kuhinjom iz programa Scavolini. To je kuhinja prilagođena ljudima sa invaliditetom. Pa u kuhinji ima svakakvih ljudi, oni koji peru suđe, oni koji reckaju povrće, meso, ja ću se vjerojatno baviti. Kuhar će mi dati vjerojatno jedan takav posao. Kod kuće sam zadužen za balkon, to je za roštilj, a kako imam brod i često idemo na regate, ja samo na mom brodu stvarno kuham. Ja naravno volim kuhat i to nije, u prvom redu to je strast. Znam svašta raditi, stvarno znam svašta raditi, ali kuhat ne znam, ne zato možda što je ne bih znao, nego nisam nikad ni pokušao. Ja sam se cijeli život nadala da ću naći supruga kojim će ja spremati doručak, on meni ručaka, a noćne dužnosti da ćemo raditi zajedno. Međutim, moj suprug je znao skuhati samo mene, tako da ipak moram kuhati. Imam doma dragu koja kuha najbolje na svijetu i onda nema smisla pokušavati se uz nju. Nisam naravno profesionalac, ali sve što je vezano uz gastronomiju u svakom slučaju meni savršeno paše. Sastojci su bili, to je bio rižot od cvijeća i to imali smo ljubičicu, ali ne bijelu zbog nekih vremena od prije, da se ne bi krivo shvatilo. Da. Imali smo visibabu. Imali smo visibabu, ona je se koprcala unutra. To je baba koja je obješena. Mi ćemo danas raditi torteline, radit ćemo puretinu sa kozjim sirom i tako, bit će još nekakvih improvizacija na zadatu temu. Nas smo kuhali punjene pileće prsi sa sarmicama od kupusa sa zeljem, svježim zeljem i zelenjavom unutra. A ti da je otišao prvo jelo. Tako da smo napravili jedan prekrasan teleći rižot u školjki od sira. Tortellini sa vrhnjim i gorgonzolom. Mislim da je pobjednik sam sajam, gast koji je i ove godine okupio ljude, ne samo gospodarstvenike, ne samo ljude koji se bave profesionalnom gastronomijom, nego dakle i ljude koji se vole družiti, ljude koji će rado i nesebično pomoći. Ova akcija gdje možemo pokazati da žene sa invaliditetom su isto tako ravnopravne kao i sve ostale žene i da mogu funkcionirati ne samo u kuhinji, nego i u životu. Pa mislim da je bilo koji način dobar način za senzibiliziranje ljudi, da vide kako i mi normalno funkcioniramo u životu, jer eto ja sam i majka i supruga i zaposlena sam i nisam baš jako vješta u kuhanju, me to od svega najmanje zanima, ali eto željela sam sudjelovati u ovome jer je ipak u humane svrha i gospodina Antu Rausa nikako ne bi mogla odbiti jer on doslovno živi za pomaganje drugima. Shines after the sleepy front porch lights. Downtown the stores